Ti misliš da ti je stalo do ekologije planete? Biraš papirne vrećice umjesto plastičnih. Sadiš drveće na korporativnim zabavama. Odgovorno odvajaš smeće. I prešao si na električni automobil i ponosan si što svijet prelazi na alternativne izvore energije. Pomaže li to? Vidiš li poboljšanje izvan prozora? Sve navodno ozbiljne mjere koje preduzimamo da poboljšamo životnu sredinu su samo mjehur od sapunice. Naime, broj deponija se povećava, fabrike ne postaju manje, a krčenje šuma katastrofalno raste. Šta mi možemo učiniti, prijatelju? Možemo mnogo. Ujedinjujući sav naš ljudski potencijal za budućnost, možemo promijeniti naš svijet i osigurati njegov prosperitet. Uostalom, ovo je naš dom i naša odgovornost. Pridružite se projektu Kreativno društvo. Naša snaga je u jedinstvu. Pretplatite se na naš YouTube kanal Ekološka kriza.